doduše očekivati od ove većine, odnosno od vijeća i vas kao predsjedavajuću naravno? Građani općine Velika Kladuša od općinskog vijeća konkretno očekuju efikasan rad koji će ponuditi odgovore na sva nagomilana pitanja koja se trenutno nalaze pred građanima općine Velika Kladuša. Samim time danas i izbor predsjedavajućeg, odnosno mene kao predsjedavajuće općinskog vijeća, cijenim da će biti jedan iskorak u tom smjeru. I moram da kažem da je ovaj današnji izbor i u svakom slučaju i obaveza i odgovornost svih vijećnika unutar općinskog vijeća, jer osnovni zadatak ovog tijela je u principu i djelovati u interesu građana općine Velika Kladuša. Poštivanje zakona države Bosne i Hercegovine, dokumenata, akata općinskog vijeća, poslovnika, statuta i etičkog kodeksa na tom putu su svakako naš imperativ. Također moram da kažem da građani od općinskog vijeća, općine Velika Kladuša, svakako očekuju i komunikaciju. To je ono što u ovom momentu zaista nedostaje. Ta komunikacija mora se uspostaviti na razini svih političkih subjekata koji djeluju u općinskom vijeću, kako kroz rad kolegija, radnih tijela općinskog vijeća, općinskog organa uprave i kabineta općinskog načelnika. Građanima općine Velika Kladuša dugujemo međusobno razumijevanje, poštivanje i uvažavanje svih naših različitosti koje imamo. Kako očekujete saradnju sa kabinetom općinskog načelnika? Saradnja sa kabinetom općinskog načelnika je jedan od imperativa koji mi treba da imamo i na kojem ćemo mi svakako insistirati. Međusobna saradnja općinskog vijeća, svih službi unutar općinskog organa uprave, radnih tijela i kabineta općinskog načelnika je ono što naši građani od nas očekuju i mi ćemo na tom putu to raditi. Znači, mi ćemo biti oni koji će to svakako na tome insistirati i raditi da to bude jedan od imperativa koji ćemo svakako i završiti. Održana je sjednica vijeća, evo, stranke opozicije prešle u poziciju i izabrale novu predsjedavajuću, čisto vaš komentar. Nismo u ranijem periodu imali definisanu poziciju, znači laboristička stranka je samo onog dan imenovanja imala poziciju u vijeću. Mi danas svjedočimo rasturanju osmorke koja je famozna na nivou BiH od strane SDA, gdje su SDA podržali naša stranka, SDP, NES, podržali su i nezavisni vijećnici. Znači, mi imamo historijski trenutak u Kladušu gdje je SDA imenovala predsjedavajuće općinskog vijeća. To, kada gledate, je sve što je urađeno mimo poslovnika, mimo statuta i mimo pozitivnih zakonskih propisa. Mi smo skrenuli pažnju kao najveći klub, s obzirom da participiramo sa 43% vijećnika od 28 vijećnika i smatramo da je danas sve što je urađeno mimo pozitivnih zakonskih propisa. SDA je dostavila 15 potpisa, znači SDA je dostavila i potpise NES-a, naše stranke, SDP-a, ovdje i evo danas vidimo na čelu šta osmorka, odnosno razbijanje osmorke od strane SDA. Smatramo da ovo neće donijeti ništa dobro Velikoj Kladuši i da mi tek ulazimo u jednu krizu nefunkcionisanja institucija gdje će na čelu sa predsjedavajućim iz reda SDA, koji je cijelo vrijeme blokirao sjednice općinskog vijeća, doći do dodatnih blokada. Pa nakon potpisivanja sporazuma između vijećnika općinskom vijeću od 15 općinskih vijećnika, moje ime je predloženo za izbor predsjednika komisije za izbor imenovanja i s tim činom smo izabrali novu predsjedavajuću. Ono što želim reći kao vijećnik jeste da se kontinuitet rada općinskog vijeća možda na nekom novom ozbiljnijem i možda češćem i redovnijem održavanju će temeljiti sav naš budući rad. Mi ćemo naravno kroz kontinuitet svog rada pokušati da riješimo određene probleme koje su trenutno prisutne u našoj lokalnoj zajednici. Već nekoliko puta ste pokušavali istu stvar postići, ali evo sad je došlo vrijeme, Pa na sjednici na kojoj sam predložio konkretno da se izvrši dopuna dnevnog reda za izbor komisije za izbor imenovanja i imenovanje predsjedavajuće, ušlo je na dnevni red izbor komisije za izbor imenovanja i izbor predsjedavajućeg općinskog vijeća i samim tim su otkočeni ti problemi, odnosno skinut je teret sa toga da li je nešto na dnevni red došlo putem, odnosno u skladu sa poslovnikom ili statutom i na taj način smo ušli u ovu sjednicu vijeća na nekakav, da tako kažem, legalan način, odnosno osnovu poslovnika instituta općine Velika Kladuša. Da li se radi sad o nekoj koaliciji ili... Pa da budem iskren, ja ne bi nazvao to koalicijom, prije bi nazvao sporazum oko zajedničkih ideja i
rješenja, traženje rješenja u stvari, od, na koji način riješiti probleme određene koje se nagumalo u općini Velika Kladuša. Da li se taj postignuti sporazum odnosi samo na današnji čin imenovanja predsjedavajućeg vijeća ili će to važiti i za budući rad vijeća? Sam sporazum se odnosi prema poslovniku, odnosno član 124-125, na izbor predsjedavajućeg općinskog vijeća koje je utemeljeno u institutu općinskog vijeća, ali se mi svakako nadamo i radit ćemo na tome da i kroz druge djelovanje općinskog vijeća bude primjenjivan ovakvu vrstu sporazuma.